Dragi prijatelji i neprijatelji, moja današnja gošća je gospođa Vladanka Ivković, rođena u Sarajevu, dugo godina živi u Borovljanima, inače je kantautorica, bavi se glazbom i izdala jedan CD, koliko sam našao na Google, 94. ono veli 95. 6. nije bitno. Ja ti se prije svega zahvaljujem kaj si moja gošća i kaj si odvojila svoje vrijeme za moj podcast. Pa evo kaj možeš reći o svojoj muzičkoj karijeri za početak? Da. Hvala i tebi što si me pozvao na lijepo druženje. Hvala ti na prilici da popričam o glazbi. Zapravo ja u Koprivnici sam tek odnedavno, mada jesam 92. iz Sarajeva došla u Koprivnicu gdje sam i završavala opću gimnaziju. I nekako u Koprivnici, što se glazbe tiče, to je krenulo davno još u Sarajevu, jer je ta ljubav prema pisanju i prema poeziji i prema glazbi još krenula odavno. Ali zapravo neki prvi konkretni koraci su počeli ovdje u Koprivnici gdje se i desila ta kazeta, još dok sam bila gimnazijalka. Nadalje sam nastupala na različitim pjesničkim večerima, samostalnim večerima šansone, večerima poezije, na različitim otvaranjima, izložbama, promocijama različitih književnika itd. Aha, rekla si da se baviš i poezijom. Možeš nešto reći i više o tome? Pa, znači, paralelno uz glazbu je nekako teklo i to pisanje. Ono što je možda kod mene specifično jeste da ja imam te oscilacije. Aha. Jedno vrijeme sam prisutna i sviram ili pišem ili objavljujem, a onda naprosto se dese ti momenti gdje me po par godina nema. Mene i u Koprivnici nije bilo jako dugo, bila sam u Malom Lošinju i posljednjih možda 8-9 godina najviše provodim tamo. Ali paralelno i pišem poeziju, da. Jesi izdala koju knjigu možda? Ne, ali se i tome nadam, da. O čemu govori tvoje pjesme? Pa većinom, Je to glazbište pjesme ili pjevaš o nečem drugom? Neke pjesme su uglazbljene, a neke su pisane u slobodnom stilu. Ne znam, one su različitog sadržaja. Zapravo sve te pjesme govore o nekakvom tragalaštvu i o nekakvoj čežnji za samoostvarenjem. I one su različitih tematika. Tiču se nekad neke osobne žudnje i čežnje za nekim stapanjem, za prepoznavanjem na različitim razinama. U svakom slučaju one su nekako tragalaštvo mene same, za mnom samo, za nekim suštinskim smislom. Koji je po tebi smisao života? Super, Bože, skroz sam nespremna. Aha, pa dobro, ti odgovori kad misliš da je po tebi. Pa ne znam, meni je svrha života zapravo ljubav, mada je ljubav o tome bi se dalo pričati nadugo i naširoko. Osjećanje neke stabilnosti, mira, osjećanje blaženstva. Mislim da je zapravo meni od početka, bez početka, pa će biti tako i do kraja, bez kraja, zapravo ljubav suština svega. Bilo da je to ljubav prema prijatelju, prema prirodi, prema partneru, ali zapravo će mi ona biti nekako zvijezda vodilja u svemu što radim i u međuljudskim odnosima. Sad si spomenula međuljudske odnose, ja imam nekad osjećaj da su se ljudi malo odstranili i kao da više ljudi nisu ljudi. Kaj ti misliš o tome? Ne znam, mislim da je možda razina svijesti Da se u svijest može povezati sa glazbom? Kako da ne? Mislim da je sve do razine svijesti, da je razina svijesti, emotivna inteligencija izuzetno bitna. Da, mislim da i generalno pad te svjesnosti ili samosvjesnosti rezultat da su se možda ljudi, kako ti kažeš, otuđili ili da su neke vrijednosti pale, ali
ali mislim da itekako ima ljudi. Zapravo ja mislim da u svima nama i tinja ta čežnja za istinskom ljubavlju, samo što su možda neki budniji, a možda neki više manje, spavaju. manje budni. Da. Otkud ti je inspiracija za tvoje tekstove? Da. Opet će da bude ljubav i naravno različita iskustva, različita životna iskustva, bilo da je riječ o, pa eto čak i iskustva sa Sarajevom, inspiracije su mi ljudi, inspiracija mi je nekad sama božanska kreacija, nekad i sama priroda me jako inspirira. Mislim da ljubav kao neiscrpan izvor, kao spektar nevjerovatnih boja uvijek daje neki poticaj za kreativnost. Da. A daj mi reci, mislim, možda bude pitanje malo ono glupo, kako je bilo za vrijeme rata u Sarajevu? Kako si uspjela to preživjeti? Tema nakon 30. Imala si puno ljubavi za druge ili... Ja sam imala, Bogu hvala, imam puno ljubavi za druge, ali definitivno i drugi imaju puno ljubavi za mene. Da. Dobro, to je bilo intenzivno i neobično karmičko iskustvo, to sad je prošlo koliko, možda i 30 poslijeratnih godina. Prošlo se uz pomoć, uz podršku, uz potporu, opet uz ljubav. Kao najvažnija alatka. Da. Ne znam šta bi o tome govorila, ali prošlo već puno. Ili ti je puno. teško govoriti o tome, pa da pređemo na neku drugu temu. Da, ma nije ni teško da pače, ali mislim da prošlost jest dobra stvar kao učitelj, da se iz nje može svašta izvući, oplemeniti samoga sebe, nadograditi samoga sebe, izvući što je moguće više pozitivnog iz toga i okrenuti se sadašnjem trenutku i nekim malim planovima, ali kratkoročnim planovima. Ali mislim da je najbitniji sadašnji trenutak. Spomenula si karmu. Da li je možda karmički povezano kad si se počela baviti glazbom? Mislim da si se u prošlim životima, ako si sjećaš, bavila glazbom. Ne sjećam se prošlih života i vjerujem da je to blagoslov. Mislim da je predodređeno. Ja nekad znam reći da nisam pronašla ja glazbu, niti riječ, nego su glazba i riječ pronašli mene. Čak ja ne mislim da ja tu učestvujem. Najslađe je biti medij, biti ruka u olovci, biti olovka, izvini, u ruci ljubavi. Kad samo prenosiš to nešto što prolazi kroz tebe, što osjećaš. Nekad je to preljepa igra i pokušaj da opišeš neopisivo, ali draže i u tom pokušaju. Da, ako sam sad što uspjela da kažem. Jesi. Sad si malo prispomenula i Božju kreaciju, ako sam te dobro shvatila. Da li vjeruješ u Boga? Da li postoji neke novo svijetu osim nas ljudi? Da malo zafilozofiramo sad. Da, ma ja vjerujem u... Jer ima dosta glazbenika koji se bave tom tematikom. Da, mislim da je duhovnost neupitna i da zapravo, pa i kad govorimo o ljubavi, nemoguće je ne spomenuti duhovnost. Mislim, duhovnost je i u mom životu izuzetno bitna. Da, to je možda, ona mi daje onaj osjećaj ispunjenja i nade u to nešto trajno, u to nešto neprolazno. Da, i mislim da je duhovnost bitna, izuzetno bitna komponenta i mislim da se sve više ljudi i okreće duhovnosti. Svako na svoj način, naravno. Kako si se osjećala kad si napisala prvu pjesmu? Jesi onako, wow, to je to ili je to ispalo slučajno? Da, ja sam samo osjećala tu čežnju, tu potrebu da pišem. Kao kad čovjek osjeti potrebu za vodom, osjeti žeđ, pa spontano krene prema česmi ili prema izvoru. Tako je moja ljubav prema govoru, prema pisanju, prema pjevanju bila izuzetno spontana. I to je prirodno teklo išlo iz mene. Da. Jedino što nisam imala i
što učim, to je biti ambiciozan. Ja nisam ambiciozna i dosta sam, kako da kažem, malo u prikrajku, što bi se reklo. Ili si povučena ili kako? Pa ja jesam otvorena i komunikativna, jako volim ljude i volim druženje, ali što se tiče umjetnosti sam nekako malo u toj nekakvoj, ne sjeni, ne znam kako da kažem, malo prikrivena, malo po strani, ali radim, pišem i dalje. Evo ovdje u Koprivnici se kroz Renata, kroz prijatelje Hrvoja, Tamaru i druge glazbenike, pa evo i kroz tebe ponovo otvorila prilika da zažubore i da zaživete neke šansone koje ja dugo zapravo nisam pjevala. Sad smo u petak svirali, ja sam imala jako veliku pauzu. Prošlo je puno godina da se kad si zadnji put svirala? Pa ne sjećam se, možda u Lošinju jesam 2015. 16. otvarala. Pa to je jako dugo. Da, to je dugo. Inače ja sam snimio cijeli tvoj koncert u trajanju od 15 minuta. Pa budemo ovaj naš razgovor spojili sa koncertom, tako da bude to nekakvih pola sata materijala, tako da budu ljudi imali kaj vidjeti, a ono kaj mene zanima, kako da nemaš želju, opet ići na binu, da se izraziš, Evo, probili smo led. Kad je to ono good feeling, na binu i pa mislim, ja razmjenu izuzetno volim, to i sad sa tobom. Mislim da smo probili lede, da se kotačić vodenica pokrenula i vjerujem da će ponovo da se otvore i prozori i vrata, da će ta glazba ponovo da zažubori. Da, i da će nešto da se snimi. I da će možda i neke pjesme da se ukoriče. Ja se isto nadam. Pa sad si spomenula novi album, da stvarno planiraš izdati novi album ili onda je to bila kazeta? Da, u to vrijeme je bila kazeta, ali evo otvorile su se prilike opet kroz prijatelje i kroz glazbenike da se nešto radi. Super. Kad smo kod glazbenika, si svirala s nekim poznatijima? Ja srdačno pozdravljam, možda jedna od najdugogodišnjih suradnji je sa umjetnicom i glazbenicom, kantautoricom Romanom Orašnik i sa kantautoricom Sonjom Mrnjavčić iz Križevaca. Tako da sam zapravo autorske pjesme i te šansone ponajviše radila sa njima. Da. Naravno, upoznavala sam i družila se sa mnogim glazbenicima, ali što se tiče mene kao izvođača i kao kantautorice, najviše sam radila sa njima. Gdje bi najljepše, gdje bi htjela svirati ovoga? Samo po Hrvatskoj ili negdje po vani? Jesi svirala uopće gdje vani ili samo tu po nas? Ne, uvijek na našim prostorima, pošto sam pisala pjesme na hrvatskom jeziku. Mislim da je svako mjesto lijepo mjesto, uvijek je do ljudi i do atmosfere. Tako da mislim da svaki ambijent može biti predivan kada je atmosfera i kada je energija dobra. Kako ti je bilo na koncertu? Sad u petak. Da. Jako lijepo, imala sam izuzetno dobro druženje, prelijepa nova poznanstva, jako lijep feedback od prijatelja, suradnju i veliku podršku od glazbenika. Osjetila sam se jako prihvaćeno, da. Bilo je jako lijepo. To mi je drago za čuti, a pitanje za kraj bi bilo, kaj bi ti poručila našim gledateljima? Ne znam, pošto postavljaš mi baš teška pitanja, sjeli smo popiti čaj, da, ne znam što bih rekla. Teška pitanja, čujemo. Da, baš je teško. Ne znam, opet se vraćam možda ne bih htjela da zvučim previše patetično, ali opet se vraćam na tu ljubav. Da ljudi vole i sebe i druge i da iskoristimo ovo vrijeme i kratki tango na ovoj zemlji gdje jesmo, da ga iskoristimo najbolje što možemo. A najbolje je iskoristivo kad se volimo. Tome se slažem. Evo ide školski kolega. S tebom poslije imamo intervju. Intervju imamo pa se poslije čujemo. Nikaj. Je, vidiš di sam, radim. Ajde. No, čuj, hvala Bogu. Super. To je inače moj školski kolega, išli smo skupo u školu. Evo vidiš kaj ti je Karman, vidiš, malo prije me zvali dolje, svi mi ja sam tu. Super.
Daj mi još reci, zanima me, da li je istina o onome kaj vele, ako ne voliš sebe, da ne možeš voljeti druge? Jao. Opet Ne teško mislim, pitanje. da, mislim, razumijem što se želi time reći. Mislim da je moguće voljeti drugoga i kad nama manjka bolje, kvalitetnije ljubavi prema samome sebi, ali mislim da čovjek uči dok je živ. Niko nije gotov proizvod. Svi to učimo. Najbitnije je htjeti raditi na sebi, otkrivati svoje slabosti, raditi na njima, njegovati svoje vrline i nadograđivati ih i oplemenjivati ih. Ali mislim da niko od nas nije savršeno biće. Da. Moguće je, uvijek je moguće voljeti, da. I učiti, oplemenjivati i vrtlariti, čistiti taj korov i to trnje i njegovati to svoje osobno cvijeće. Da, mislim da je moguće. I kad nam fali više ljubavi prema sebi, zašto da ne, mislim da je moguće da volimo druge. Jer ja nekad imam osjećaj da ne volim ni sebe, ni druge. Znaš do 12 sati mrzim sebe, poslije 12 mrzim cijeli svijet. Dobro, čovjek, da. Kad je promjenjiv. I uvijek se pitam gdje sam pogrešio, gdje nisam pogrešio, jel sam mogao bolje, jel nisam mogao bolje, milion pitanja, ne znam. Dobro, čovjek uvijek može bolje, ali da nema ni grešaka, kako bismo učili u konačnici. Svako od nas ima spektar boja, pa ima i crne, ima i onih između, ima i bijele, ali kako kažu da crna i bijela ne bi vrijedila. Da. I ne slažem se da ok, nekad mrzim i ja sam sebe, ali i sad dok pričamo ja osjećam prelijepu razmjenu. Ja ti isto mogu reći da sam sretan, ali znaš zakaj? Jer su mi ženske, su mi rijetke gošće i onda da uspijem uloviti neku žensku osobu, da mi bude gošća, ja sam totalno sretan. Svi mene, pa samo te muške vodiš, pa malo ženski imaš, daj ono napravi neke i potopi, da. Sad te me se boji ili ne znam, ti si skupilo dovoljno hrabrosti pa smo popričali. Nije bilo teško. Nije bilo teško, tako da budu i druge video da je sve ok. Evo, ja bi tu stao, stvarno mi je drago isto meni na ovom razgovoru. Ako ste primijetili da fufljam, imam nove zube, evo, da pokažem. Evo, gornje i donje, pa ako me nete razbili, malo se pojačite zvučnike i to je to. Evo, dragi prijatelji i neprijatelji, bila je ova moja gošća, Vladanka Ivković. Evo, ja ti se puno zahvaljujem na ovom stvarno ugodnom razgovoru i želim ti svako dobro u muzičkoj karijeri i u životu općenito. Da, hvala tebi lijepo na pozivu. Hvala tebi ne samo na toplom čaju, nego i na toplom druženju. I nadam se da ćemo se vidjeti. Da, ja se isto nadam. Evo, ima tu, recimo, klub Funk, gdje se isto organiziraju koncerti, pa možda tam neke bude, ili u klubu Pixel u gradu, stvari to je više bic nego klub, možda i tam isto znaju dolaziti ljudi koji sviraju na akustičnjakima, pa onda možda možemo tam neke probati organizirati neki koncert, bilo bi super. Evo, ja ovog prilikom pozdravljam svog prijatelja Ivana Pišpeka, vlasnika Pixela, i nadam se da ćeš pozvati gospođu Vladanku na koncert. Ljudi, to bi bilo to. Pozdrav i svi koji se niste pretplatili na kanal, to napravite besplatno. Hvala ljudi puno još jedan put i najte nikad zamjeriti. Bog. Lijepi pozdrav. Bog. Jedva, tu smo. A sad nema više, ej. Ovo je hala tu. Ima svega, samo nema lokala. Pa jedva. Digni lokala malo. Jedva. Vi pamtite, vi naravno sve pamtite kako sam
stao brzi kroz kartice, jedva. Evo ja se još jednom zahvaljujem prijateljima glazbe kad se nama prilici da dođemo ovdje. Počet ćemo nježno, a onda će se za atmosferu pobrinuti Štublinberg. Dlanovima riječi milujem ti tijelo, otvaraš polako vrata nježnosti u vremenu trag jedne ljepote. Tvoje šutnje pune milosti. U vrtu tvoga vedra sadim poljuce, veo svile tvoga struka rađa valove. Tvoja me daljina bliskošću dodiruje, anđel u snijegu moje zimsko proljeće. Tvoja streplja gasi između nas, stvoren u tvoje neki treći glas. Odlaziš tiho, a žubori more u tišini tvojoj. Nešto je i moje. U vrtu tvoga vedra sadim poljuce, veo svile tvoga struka rađa valove. Tvoja me daljina bliskošću dodiruje, anđel u snijegu moj zimsko proljeće. Anđel u snijegu moj zimsko proljeće. Sve te riječi tako njene u tom tihom kutu mene dišu plavo mora moj, bez kraj imena tvoj. Sve te riječi koje šute ne znaju sve što zna, i te suze što su tekle s rupa snijega o vratu vječnosti. Jedna kolajna putuje, zlatno me sunce podiže, u duši moja Jezuška ostavlja
i znaš da znaš kada tuga prevagne uzme jedan naš maglen i znam da znaš i znaš da znam sve te riječi tako njene u tom tihom kutu mene dišu plavo mora moj bez kraj imena tvoj sve te riječi koje šute u neznanju sve što znam i te suze što su tekle s ruba osmijeha o vratu vječnosti jedna kolajna putuje zlatno me sunce podiže u duši moja Jezuška ostavlja to trnje oni što nisu htjeli mogli i u sebe pogleda a kada tuga prevagne uzme jedan naš maglen i znam da znaš i znaš da znaš kada tuga prevagne uzme jedan naš maglen i znam da znaš i znaš da znaš. Kako da ti kažem kroz slomljeni blik riječi bez imena i tijela bez slova i bez šutnje tajnu jednog mora bez traga i bez mjesta čime da se vratim kuda sada idem lovan dan dubine zove me u grudi i poziva vojnika da ostavi sve bitke izvan svjetla tame izvan crne bijele bez tebe i mene u bespuće mene postoji više u želji i u pjesmi ponire pod kožom dozivanog svijeta na vedrima rođenja na uslama tvog glasa predajem se mirno
planovima kraja, valovi me pišu, rukopisom vode i tragove nose i svoju praznine, van smrti života, bez mjere i sudbine, samo sebi ljubav daje novo ime. Ja te krijem mislima, ti u meni živiš sna, ti me pričaš, govoriš, u sebi ja te osjećam, ti me pjevaš, ti me pišeš, pratiš moje korake i ne strepiš. Ti me dišeš, ti me čuvaš, ne daš me, ti me stvaraš, krojiš misli, moje dane svjetlom svojim. I kad plačem, dok se smijem, pišem pjesme, srce tvojih, tvoje ruke, mene kaze, ti me štitiš, mislima, ti si moj anđeo, ti si moja istina. Ne brini, ti si znala, ja sam ti, ljubavi. Svaki naš trenutak mali, lude tvoje poklima, jer kad stranac pozna stranca, trenje poput svemira. I nek drugi broje dane, za nas nema vremena. Nama tuga sreću daje, njom je duša prokana. Što je teret puta veći, srca su nam čistija. Nama Bog snagu daje, mi smo djeca prosvjeta. Ne brini, Kaj sad si mu pokazivali koji do veći? ti si, ja sam ti, ljubavi. Došetao sam.
Hvala lijepo još jednom. Kolege, Živjeli. živjeli, da. Hvala lijepo još jednom. Eto, hvala Jadranki, naši gošći. Neće večeras biti tako tužno, hvala ti na ovim divnim, lijepim pjesmama. Neće danas biti tužno. Evo ja ću vam zasvirati samo 2 pjesmice ovako na brzinu, a dok se dečki iz grupe Štublin Band